Posle pucnjave u jednoj osnovnoj školi u Finskoj, u kojoj je 12-godišnjak ubio jednog, a ranio dvoje đaka, vlada ove zemlje razmatra osnivanje posebnih odeljenja u kojima bi nastavu pohađala deca problematičnog ponašanja. Decu koja se ponašaju nasilno treba ukloniti iz učionica i poslati u hibridne jedinice, to je rekao finski premijer. Koje i kakve metode rada sa decom daju najbolje rezultate? Da li je izmeštanje dece problematičnog ponašanja iz učionica rešenje ili će neko reći ovo je mač sa dve oštrice? I koliko je u stvari značajna najava gradonačelnika Beograda Aleksandra Šapića da će u glavnom gradu ponovo da bude otvoren dnevni boravak za decu sa problemima u ponašanju, kakav je inače postojao do pre nekoliko godina? Moje gošće u Uranku danas su Ljiljana Marković, specijalni pedagog, i Biljana Lajović, psiholog. I dobro jutro i dobrodošli. Razgovarat ćemo dakle o ovoj temi, ali pre nego što krenemo i pređemo na priču konkretno inicijativi koju je predložio Aleksandar Šapić, mene interesuje, dakle, kada Finska uradi nešto, mi kažemo Finska je uvek primer dobre prakse. I ono što oni rade nekako se ispostavi, pioniri su u raznim stvarima, i ono što oni rade, pogotovo u svom obrazovnom sistemu, daje najbolje rezultate. Jel, najsrećniji narod na svetu prema poslednjoj anketi. Kako vi vidite situaciju u kojoj se jedno dete za koje se proceni, stručnjaci procene da ima problematično ponašanje u razredu, izmešta u neku drugu jedinicu? I koji je moment izmeštanja u tu drugu jedinicu, jer ipak ta jedinica će za početak imati to jedno dete, jel? Pa onda će se širiti i povećavati, a možda i neće. Kako vama zvuči ova inicijativa? Kao što ste rekli na početku, ili je mač sa dve oštrice, ja bi dodala tu više oštrica i više mačeva, jer mi se čini da je ova inicijativa rezultat strašnog straha koji se pojavio nakon tog događaja s jedne strane, a s druge strane te neke priče o Finskoj kao zemlji savršenstva. Ja moram priznati da sam prilično rezervisana prema svim takvim savršenstvima, prema tom idealnom, još te šta to znači, najsrećnija zemlja na svetu, odnosno ljudi koji žive i sistem koji je fantastičan, možda jeste u nekom trenutku najbolji i, kako vi rekoste, pionirski, pa i pioniri prerastu nekad taj moment, pa više nisu pioniri. Tako da bih ja u odnosu na sve to bila veoma oprezna i veoma rezervisana i razumela to stvarno kao prosto jednu reakciju nakon šoka. Jer oni prilično žive komforno, udobno, bez stresova, bez takvih stvari, prividno, moram da kažem prividno, i onda je normalno ovo tragedija koja im se dogodila strašna i prosto ih nekako dovela u situaciju da misle da su radikalna rešenja prava. Moram reći da ja izolaciju jedino prihvatam u slučaju zaraznih bolesti, drugčije ne vidim. Ne prihvatate izolaciju. A zašto je ovo interesantno? Interesantno je kao tema da razgovaramo na ovu temu. Bliži nam se i 3. maj, godišnjica od stravičnog masakra koji je Beograd, Srbija, mi kao društvo koji smo doživjeli, da na prvo mesto stavimo porodice žrtava ubijene dece u Ribnikaru. I kada se desilo ubistvo u Ribnikaru, odnosno ubistva u Ribnikaru, mnogo smo pričali o tome čiji model bi trebalo da primenimo mi u Srbiji. Dolazili su norveški stručnjaci, svi su govorili da su im mnogo pomogli stručnjaci iz Norveške koji su usko specijalizovani u oblasti masovnih pucnjava. I danas kada razmišljamo da li je možda ovaj model dobar, jer smo u istom tom Ribnikaru imali još incidenata u prethodnih, evo sad će godinu dana. Nijedan incident nije imao nikakve posledice ranjavanja, ubijanja i tako dalje. Ali, dakle, kod jednog učenika pronađeno je nešto, kod drugog učenika pronađeno nešto. Dakle, jedan problematičan, drugi problematičan. Kako se boriti sa problematičnom decom? Pa, problematična deca ima u svakoj školi, ne samo u Ribnikaru. Ja bih negde podvukla da deca koja vrše masovna ubistva su, da kažem, na neki način i drugačija od dece koja su inače problematična. Problematična deca nekako to pokazuju u svom ponašanju na svim nivoima, da li je to u porodici, u školi, u vršnjačkoj grupi, disciplina u školi i tako dalje. Dok negde kada analiziramo decu koja su vršila masovna ubistva, to su uglavnom bila deca koja nisu pokazivala ranije probleme u ponašanju, kao što je slučaj u Ribnikaru. Znači, nije postojao neki, da kažem, jasno vidljiv, neko vidljivo ponašanje tog dečaka, da je on bio, recimo, nasilan, da je imao sniženu ocenu iz vladanja, da je to bilo u njegovom ponašanju. Mi kada govorimo o deci sa problemima u ponašanju, dakle, ne mislimo samo na decu koja vrše masovna ubistva. S druge strane, to su jako retki slučajevi. A dobro, mi govorimo o deci sa problematičnim ponašanjem. I sad, pod tim problematičnim ponašanjem, ja sad sam navela Ribnikar kao ekstrem koji nas je sve negde zamislio i naveo na razmišljanje šta treba promeniti u našem obrazovnom sistemu. Dakle, kada kažemo problematično dete, dakle, kako se definiše problematično ponašanje? Da li je problematično ponašanje po definiciji psihologa, psihijatra i dete koje je introvertno i dete koje se nije socijalizovalo? Dakle, jel postoji to u vašoj oblasti jasno i precizno definisano? Mogu biti deca u riziku i deca koja su već ispoljila problematično ponašanje. Deca koja su introvertna, isključena iz vršnjačke grupe, povučena, mogu biti deca u riziku. I ono što je posao nas odraslih jeste da proverimo šta se dešava sa tom decom i da li tu postoji neki rizik od bilo čega, da li je to agresivno ponašanje prema drugima, prema sebi, šta se tu dešava, da li to dete trpi neko nasilje i tako dalje. Kod ove dece koja već ispoljavaju problematično ponašanje, kod njih svakako treba intervenisati, ali ne tako što ćemo ih izolovati. A šta je problematično ponašanje? Nasilno ponašanje ili postoji i ona definicija, gledali smo svi u filmovima, upravo ovo što vi kažete, dakle, neko ko sve vreme tako ćuti, gleda vas čudno, je li to isto problematično ponašanje kod dece? Pa problematično ponašanje, ja bih to pre definisala kao ponašanje koje je rizično. Riziku, dete u riziku. Prosto mi to tako zovemo, dete u riziku koje je nekog drugačijeg ponašanja od ostalih vršnjaka, koji je u izolaciji, koji imaju neke čudne, da vi kažete, to čudno gleda i tako dalje. I sa tom decom treba proveravati šta se dešava. I sad kad biste tu decu stavili u jedan razred, jel bi se oni bolje razumeli, jer bi se prepoznali? Mislite na problematičnu decu kad bi se stavili u jedno odeljenje? Pa vi, znate kako, u našem zakonu je predviđena zatvorena zaštita, izolacija dece sa problemima u ponašanju. To su deca koja su višestruki počinioci krivičnih dela ili deca koja su izvršila neka teška krivična dela, znači od 14 godina pa naviše. I postoje, kako da kažem, vaspitno-popravni dom i maloletnički zatvor. Većina dece koja ode u tako zatvorene ustanove, posle toga izađu, kako da kažem, sa nekim, da kažem, tragom boravka u takvim ustanovama. S druge strane su u kontaktu sa nekima koji imaju bolje veštine u tom kriminalu i problematičnom ponašanju, gde mogu nešto da nauče, da douče, da se pridruže nekoj kriminalnoj grupi. Da oplemene svoje problematično ponašanje. Mi zagovaramo u našem društvu inkluzivno obrazovanje. Je li tako? Znači, deca sa smetnjama u razvoju su deo inkluzivnog obrazovanja. Je li tako? Zašto su deca sa problematičnim ponašanjem drugačija? I oni imaju neke specifične potrebe i njima je potreban neki specifičan pristup. Pa čak i taj program u školi, neka deca zahtevaju neki individualizovani program, da kažem, koji nije isti kao za decu sa smetnjama u razvoju, ali usled nekih porodičnih prilika, emotivnih teškoća, teškoća u savladavanju gradiva, deca mogu da dobiju drugačiji pristup. Da, ali to je ugao posmatranja nekako bliži onome ko je problematičan. A kako razmišljaju deca koja, dakle, koja čine većinu u razredu, jer uvijek imate problematično jedno, dvoje u razredu. Kako razmišljaju deca koja nisu problematična? Dakle, mi pravimo inkluzivno društvo, inkluzivan sistem, da bi se oni koji su problematični prilagodili većini, je li tako? Da li većina na bilo koji način danas, vas pitam, trpi zbog manjine i zbog, ne pričam naravno o deci koje imaju smetnje u razvoju, to se potpuno podrazumeva, dakle da u tom smislu mi treba budemo inkluzivno društvo. Ali pričam baš o problematičnoj deci sa kojom ne može da se izbori ni nastavnik, ni profesor, niko. Moram da vratim priču na neki raniji moment. Retko kad se desi da deca koja imaju probleme u ponašanju odjednom krenu s takvim ponašanjem, recimo sa 12 godina ili sa 15, to je gotovo incident. Ta deca se jako lako vide vrlo rano, čak i u predškolskom uzrastu. I meni je neprihvatljivo da kažemo mi odrasli ne možemo ništa detetu od 5 godina, 7 godina, 9 godina, to prosto je nešto što mislim da mi kao odrasli, bilo koji čija su to deca, da kažem privatno, bilo profesionalno, kažemo pa on je takav i pustimo da se to tako razvija. Mislim da je značaj druge dece jako veliki u smislu podržavanja pozitivnih promjena kod tog deteta i neprihvatanja onih njegovih loših ponašanja. Ali vi kad kažete problematično dete, vi ste stavili etiketu na to dete. Vrlo je teško da se prihvati da dete od 8 godina, ja zaista ne mogu, sad dok vi pričate ja pokušavam da se setim, nemoguće je da dete od 8 godina nema pozitivne osobine. To gotovo... Ne, ali ne radi se uopšte o tome. I moramo da se držimo pozitivnih osobina da bismo ga naučili da se ne ponaša na taj način koji je problematičan. Mi ako ga odvojimo i stavimo sa drugima, on samo uči ta loša ponašanja i pod znacima navoda obogaćuje svoj negativan repertoar. Vi znate da je ranije bivalo da recimo u mlađim razredima osnovne škole uvek stavljaju dobre đake sa onim koji su bilo kako problematični. Kako ne, pa svi smo to prošli. Svi smo prošli kroz to, da sedimo s nekim kome treba, oni koji su bili dobri đaci, da sede sa onima kojima je trebala neka podrška i pomoć. Ja mislim da je to dobar mehanizam. Vi ako njih izolujete, vi ih samo učvršćujete, to je jedan mehanizam psihološki, vi ih učvrstite u tom negativnom ponašanju u kojem on doživljava svet kao neprijateljsko okruženje. Tako je, i pravite od problematičnog, jel, pod navodima, ako nam je definicija to problematično dete. Dakle, vi u stvari njemu pomažete stavljajući ga sa nekim koji je dobar đak, pomažete mu da napreduje. Da promeni svoje ponašanje, da shvati zašto ovako treba. A šta radite dobrom detetu? Pa ja mislim da... Jer da stavite dobro dete sa takođe dobrim detetom, pa oni bi zajedno... A zašto ne bi napredovao? Sad ću ja da odgovorim pitanjem, što baš nije uputno, ali jeste. Zašto ne bismo doživjeli da ja napredujem ako pomognem nekome da on napreduje, pa ja ću se dobro osjećati. Na tome se bazira altruizam, humanost, empatija, da mi pomažemo nekom drugom ko to ne može i da saosećamo s njim. Znači, možda to dete ima neku porodičnu situaciju koja je katastrofalna. Pa zar nije bolje da mu ja nekako pomognem kao njegov vršnjak, jer se mi bolje razumemo kao vršnjaci, pa da on dođe kod mene da uči, pa da vidi kako se kod mene u kući ponaša, pa da ne mora svako da viče na nekora, pa da ne mora svako da tuče nekog. Znači, mnogo ima tu aspekata koji mogu da se promene tim vršnjačkim uticajem. Pokazalo se, radili smo ovaj projekat Škola bez nasilja, to sećate još od 2005. godine, najdelotvornija je vršnjačka edukacija. Kad odrasli deci nešto pričaju, deca prvo vreme vas slušaju i onda to padne, ili kad mi nešto radimo, onda oni kažu to je bilo kad ste vi bili deca i potpuno vas sklone. Ali kad vi izaberete grupu vršnjaka koja je spremna to da radi, pa ih vratite u vršnjačku grupu, efekat je neuporedivo bolji. Na koji način je funkcionisao taj dnevni boravak koji sam rekla i u najavi za decu sa problemima u socijalizaciji? Takva je bila definicija, jel? Pa ja mislim da to može koleginica bolje da kaže, jer postoje, ukoliko je takav oblik rada organizovan kvalitetno, gde se radi individualno, gde se detetu pomaže na ličnom planu, onda ima šanse da se nešto promeni. Ali ako je doživljeno kao moment u kome dnevni boravak izolacioni, ja ne vidim efekat. Ja sam radila u to vreme i zato ovako govorim. Pa dobro, ali ne, hoću. Dakle, bacit ćete loptu na tu stranu. Ne, ali sačekajte. Baš vas zato i pitam. Vi ste radili u to vreme. Jeste. I niste bili za to. Zavisi. zavisi kako je bio organizovan taj dnevni boravak. Ako je bio kvalitetno organizovan, pa da ta deca imaju sadržaje, pa da se njima bave psiholozi, defektolozi, pedagozi, pa da individualno rade, pa da imate socijalne radnike koji idu u njihove porodice, pa da to nije njima bežanje od škola, od obaveza, nego vraćanje u sistem, onda je to super. Ali ako oni dođu tamo, samo da provedu vreme zajedno, opet se vraćamo na ono da oni samo nauče nove, loše oblike ponašanja. A u stvari, koji je model toga bio? Ajde sad da objasnimo. A dobro, u Beogradu je postojao dnevni boravak. 2018. godine se zatvorio. Na nivou grada? Jeste. Nije ga grad finansirao. Ne, nego više pitam kao organizaciono. To je bilo pre jednoj nevladinoj organizaciji. Tačnije, 2014. godine je izašao pravilnik o licenciranju usluga socijalne zaštite. Mi smo ispunili uslove koje su oni propisali i dobili smo licencu. Bili smo prvi jedini licencirani dnevni boravak za decu s problematičnim ponašanjem u čitavoj Srbiji. Posle su se otvorila još 2 dnevna boravka u Kragujevcu i u Novom Sadu. Oni i dan danas funkcionišu i od skoro imaju u Kraljevu. Pa u gradu Beogradu prosto nije bila ova usluga socijalne zaštite nije bila prepoznata kao neophodna i nije bila u listi usluga koje grad Beograd finansira. Sad je ta usluga prošle godine uvrštena izmenom te odluke o finansiranju usluga socijalne zaštite. Kada će se formirati, to stvarno nemam informacije. Ali ono kako je to funkcionisalo? To sam htela da kažem. Kako smo mi radili, mi smo obuhvatali decu negde od 10-11 godina pa do 22. U skladu sa razvojnim uzrastom su bili različiti programi. I ono što je ključno bilo, mi smo imali jako dobru saradnju sa Gradskim centrom za socijalni rad, sa školama, dece koja su dolazila kod nas, pa sa školama koje su oni pohađali. Imali smo jako dobru saradnju sa Višim sudom za maloletnike i tužilaštvom za maloletnike. Dobro, a samo mi objasnili kako neko dete završi kod vas? Najčešće su deca dolazila po preporuci Centra za socijalni rad. To su bila ili deca koja su u riziku, potiču iz nekih porodica gde postoje konfliktni razvodi ili su došle prijave iz škole za nedisciplinu u školi, neko vršnjačko nasilje i tako dalje, ili su bila deca koja su počinila krivična dela. Pa su imali ili izrečenu meru iz otvorene zaštite ili su bila krivično neodgovorna pa ih je Centar za socijalni rad upućivao. I koliko ste imali dece u nekom momentu? Pa svake godine smo otprilike 100 porodica obuhvatali. Da, što je stvarno dosta. Jeste. I dobro, i kako je to funkcionisalo? Deca su imala, kako da kažem, svako dete, za svako dete se pravio individualni plan, odnosno individualni program rada. Dobro. Prema potrebama, prema mogućnostima i tako dalje. I ono što je nama prioritet bio jeste da decu vratimo u obrazovni sistem, jer mnogo dece koja su dolazila kod nas, koji su imali 15 i više godina, su bili van obrazovnog sistema. Zašto je to važno? Zato što obrazovanje im nudi neku mogućnost kasnije da rade i da ne bave se kriminalom s jedne strane, a s druge strane deca koja su išla u školu, naš program se prilagođavao školskim obavezama, pa smo imali prepodnevne, poslepodnevne smene, radili smo subotom. Dakle, nekako je prioritet bio da se dete u tom školskom sistemu stabilizuje, poveže sa vršnjačkom grupom, da se napravi dobra saradnja sa nastavnicima, da popravi ocene, da prestane da beži iz škole i tako dalje. Zašto? Zato što većina dece su imala grupu vršnjaka koja su bila problematičnog ponašanja, tačnije kriminalnog ponašanja, i cilj je bio da se ta deca izvuku iz kriminalnog okruženja i vrate u prosocijalno okruženje. Da, ali i to je ovo što je najavljeno da će ponovo se pokrenuti ta usluga za decu iz Beograda, pošto je za Beograd ugašeno. Ono što je važno, ja se izvinjavam, ovo što je rekla koleginica, to je zaista bio jedan, da kažem, sveobuhvatan pristup, gde vi obuhvatate i školu, i porodicu, i vršnjake, i bilo je dece koja su bila na lečenju u Institutu za mentalno zdravlje, pa smo i sa njima sarađivali. Ali šta je važno? Važna je jedna doslednost, posvećenost i jedan kontinuitet. I ako toga nema, taj dnevni boravak neće funkcionisati. Ako dete danas ima jednog, da kažem, savjetnika sa kojim radi, pa za 5 meseci nekog drugog, pa za 2 meseca trećeg, od tog posla nema ništa. I samo, dakle, kada pričamo o ovim stvarima, mi sad, apropo ovog dnevnog boravka, pričamo o deci koja su već tu prvu priliku propustila. Dakle, već pričamo o deci koja su iz polukriminalnog miljeja, dakle, koja su već debelo problematična. Mene interesuje, dakle, koji je moment kada, recimo, kažete, kad već ima 12 godina, sigurno se nije prvi put ponašao ili ponašala problematično. Kako danas funkcioniše sistem? Dakle, recimo, nastavnik, pričamo od 1. do 4. razreda osnovne, do 5. razreda osnovne škole, nastavnik prepozna da dete se ponaša neadekvatno, jel? I kako taj sistem radi? Obaveštava koga? Ko onda preuzima? Šta se dešava oko tog deteta? Znači, kad je reč o školi, kada prve neka uočavanja mogu da se dese prilikom testiranja. Jer ima dece koja čak i na testiranju pokazuju... Za prvi razred. Prilikom upisa u školu. Ili sami roditelji nekad kažu on je ovakav ili ona je ovakva ili radi ovo i vi vidite da tu možda postoji neka mogućnost da će se teško uklopiti u zahteve sistema. I kad to krene, postoji ta faza adaptacije. Vi pustite 1 mesec dana ili 1,5 meseci, zavisi od deci, od problema i zavisi od iskustva učitelja koji radi s njim. Neki ljudi prosto znaju bolje da upravljaju odeljenjem. To se zove upravljanje odeljenjem, a neki malo slabije. Kad primete već nešto što je problematično, vrlo često se desi da psiholog i pedagog u školi vrlo brzo prvo ulaze u odeljenje da vide kako su se deca adaptirala, razgovaraju sa učiteljima i onda prosto označe neke tačke rizika koje mogu da budu. Svakako se uključuje porodica podobavezno i uključuju se stručni saradnici, psiholog, pedagog. Kad to izađe izvan okvira škole, da to škola ne može da drži pod, kako da kažem, nekom vrstom upravljanja kontrole, onda se insistira da se roditelji obrate nekoj stručnoj službi van škole. E tu malo dolazimo u problem, jer roditelji nisu spremni, imaju, čak sam čula u neko poslednje vreme, ne daju da dete ide kod psihologa sa nekim vrlo ružnim komentarima, nije moje dete nenormalno i tako dalje, ne shvatajući da je to pomoć i onda ne vode dete negde ili ga povedu kod prijateljevog prijatelja ili tako nekog koji, ja ne znam ni da li vidi dete ili ne vidi dete, dobijete papirić na kome piše da je sve u redu i tako dalje. I vi vidite da onda postoji problem sa porodicom. Naredni korak je obraćanje Centru za socijalni rad. Sve ovo može da se završi u zavisnosti od problema i za 1 mesec dana, a može i duže. Postoji još jedan aspekt kome škola pribegava, a to je uključivanje dece u različite vrste aktivnosti. Meni je mnogo žao što su, recimo, Gorani, izviđači i sve te organizacije strašno na minimumu funkcionišu, gotovo neprepoznatljivo, jer u vreme dok je to postojalo, vrlo često se dešavalo da vi uključite te ljude s polja u aktivnosti i ja uvek naglašavam značaj fizičkog vežbanja, fizičke aktivnosti. I čini mi se da bi strašno dobar alat bio da se uvede nastava, prava nastava fizičkog 5 dana od 1. razreda. To bi bilo, s moje tačke gledišta, možda malo zvuči apsurdno kad psiholog priča o tome, ali ja sam apsolutno sigurna da deca koja imaju tu neku vrstu, ne znam ni ja, ajde da kažem možda problematičnosti i dinamike, mogu da nađu sebe u nekoj od ovih aktivnosti, a sportske aktivnosti, znači ja vrlo pažljivo govorim ne sport, nego sportske aktivnosti. Pa neka proba nešto, pa neka proba nešto drugo. Na taj način će i pronaći sebe, i naći način da reaguje. I dobiti tog potencijalnog trenera, odnosno nastavnika fizičkog, kao novi uzor. I to vam je onda super. E sad, zašto se to ne radi, ja sam... Mogu da se nadovežem. Ovo što je gospođa rekla je sve u teoriji odlično, ali u praksi to tako ne funkcioniše, jer pedagog i psiholog nemaju dovoljno ni vremena ni prostora da se bave tim detetom. Pa da, ja sam im pitala kako bi trebalo da funkcioniš. Ne, moram da kažem da ne, zavisi od prakse. Ono što mi vidimo kroz našu praksu, većina dece koja su imala neko problematično ponašanje već u prvim razredima osnovne škole, vrlo brzo su bila označena kao problematična. Non stop upisivana, non stop kažnjavana i tako dalje, a neki konkretan rad podrazumeva kod dece promenu ponašanja. Promena ponašanja zahteva promenu stavova, uverenja, modela. To zahteva jedan ozbiljan pristup. Pedagog i psiholog u školi to ne rade. Dakle, nemaju uopšte... Znači, uopšte se ne slažem sa vama. Neki ne rade, ali veliki broj... Ja ne govorim o tome da kolege ne rade. Oni nemaju prostora da se na taj način bave decom koliko je deci potrebno. Ja o tome pričam. Jer ako škola ima 1000 đaka, koliko može jedan pedagog i jedan psiholog da se posveti, recimo u 1000 đaka neka je 10% problematični. Koliko on ima vremena da se posveti toj deci. Toj deci jednom nedeljno razgovor ne znači ništa. Oni bukvalno moraju da se prate na dnevnom nivou. Nama su deca svaki dan dolazila u dnevni boravak. Vi kad njima date neku strukturu vremena, podršku, prihvatanje, usmeravanje, oni vrlo lepo reaguju. Ali u školama, ono što ja mislim da je ovde u stvari najveći nedostatak jeste to što vi u lokalnoj zajednici nemate sisteme podrške za porodicu. I vi kao roditelj, ako hoćete nekom da se obratite, imate privatnu praksu, ali ako nemate da platite, nemate kome da se obratite. Izvinjavam se, Jovana, ja ne mogu da ostavim brzoću. Znači, ne bih se saglasila sa vama. Vi govorite o deci koja već pokazuju ozbiljne probleme u ponašanju. Ja govorim o deci koja pokazuju naznake problema. Sa njima se psiholozi i pedagozi zaista bave i zato sam govorila o svim ovim aktivnostima koje bi im pomogle. Ja ne govorim o onom delu kad već to postane problematično. I zato bi bilo dobro i da bude nastava fizičkog svaki dan i da sve škole imaju psihologa i pedagoga da bi mogli da rade preventivno. Hvala vam mnogo na gostovanju i hvala vam na razgovoru. Mi smo K1 Televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.